Lijepi pozdrav svima, ja sam Blaženka i u današnjem videu ću vam pokazati neke osnovne prve korake koje trebate napraviti kada se registrirate na MonkeyTalk društvenu mrežu. To je bivši VHZone, tako da su možda neki upoznati, možda neki nisu radili sve kako treba, pa eto sada ćemo ukratko objasniti. Dakle, prva je stvar da se klikom na link registrirate, da upišete svoj username, svoj email i svoje osnovne podatke. Nakon toga idete na email gdje ste dobili verifikacijski link. Kliknete na njega i on će vas odvesti natrag na stranicu MonkeyTalk. U slučaju da ne dobijete taj link, kliknete ovdje na My account i na Resend my verification email. Pa će vam oni ponovno poslati taj verifikacijski link da si možete obaviti to do kraja. Prva stvar koju treba napraviti je da, znači, prvo stavite profilnu sliku, naravno, kliknete ovdje će vam biti ili neki majmunčić ili nešto, kliknete na to i promijenite svoju sliku. Zatim promijenite ovu pozadinu, ovdje će vam se pojaviti da odaberete pozadinu, možete ili odabrati neku njihovu ili stavite nešto svoje. Zatim idemo na settings gdje ćemo upisati grad. Ukoliko želite da vam pomognem da postanete quality provider i da zaradite malo više po lajku, potrebno je da promijenite ime grada u Apatin. Znači, kliknut ćete ovdje na Change Location i naći ćete Apatin ili ovdje jednostavno upišete Apatin, otvori vam se, kliknete na njega i potvrdite na Update. Nakon toga potrebno je verificirati ovaj vaš račun, nazovimo ga tako. Kliknemo na Bank. Znači, potrebno je uslikati se, recimo ovako neka fotografija, na kojoj ćete držati komad papira sa vašim username-om koji ste upotrijebili ovdje. Znači, ako je to Pero, onda je Pero, ako je Blaža, onda je Blaža. Ovaj moj je u ovom slučaju proba i znači na tom papiru mora pisati vaš username. Kliknete ovdje na odaberi datoteku ili kako vam piše i na upload fotografiju. Nakon toga potrebno je napraviti nekoliko albuma sa fotografijama. Znači dva, tri albuma sa fotografijama da to bude lijepo sređeno. Kliknete na foto, upišete, ja ovdje imam dva albuma, znači imam jedan koji sam nazvala proba i jedan koji sam nazvala novi album. Ja ću kreirati sad novi, kliknemo nju i njega ćemo nazvati, na primjer, priroda. Možete ga nazvati kako želite. Kliknemo na continue, odaberemo datoteku, tu sliku, evo ja ću staviti bilo šta, što bi se prvo nađe pod rukom, recimo ovo, i kliknemo upload. Ja već tu sliku imam, pa ću vam pokazati što je potrebno upisati kod slike. Ne možemo uploadati dva puta jednu te istu sliku. Znači, kliknemo. Kada uploadate fotografiju, znači potrebno je upisati nekakav kratki naslov i nekakav opis. Možete pisati na našem jeziku ili na engleskom ili na kojem hoćete. Isto tako možete ovdje staviti link od nekog posla koji radite. Možete se oglašavati u kratkim crtama, staviti dokaz isplate ili šta god. Zatim, potrebno je da biste dobili 4000 gold coina, podijeliti svoj referral link na Facebook,
na Facebook ili Twitter. To ćete uraditi tako što jednostavno kliknete na share. Isto tako, odmah nakon što ste ušli na svoj nalog, pratite, ovdje će vam izbaciti jedan prozorčić gdje dobivate 1000 gold coinova. Ovdje gdje je boost notification, uvijek vidite, također možete zaraditi dodatne, znači te zlatnike, coinove, kako ih možemo već nazvati. Kliknemo na to i napišemo komentar kao i za svaku drugu sliku. Znači, ja ću pisati nice, like i dobili smo 5 gold coinova. Stanje provjeravamo ovdje na bank. Znači, idemo na našu banku. Malo mi šteka internet danas. Znači, evo što sam ja danas dobila. Dobila sam bonus za novog člana i 25 goldova od ranije. Kliknemo na gold earn. I vidimo vrijednosti što sam dobila. Boost post, znači to je ovaj post što sam sad kliknula ovdje gore. Evo ga, znači sad ovdje nudi 3. Naravno, vi nećete zarađivati samo od boost post. Kada god vam neko lajka i komentira sliku, vi dobijete određeni bonus za to. Da bi vam taj bonus bio što veći, potrebno je da ste quality provider ili QPU. Da biste to postali, potrebno je ispuniti ove prethodne uvjete što sam navela. I nakon toga idete na bank i kliknete na request quality provider status. Kliknemo continue. Vaš zahtjev je poslan. Ukoliko ste sve ove korake odradili kako treba, ja ću vam odobriti taj status i zarađivat ćete 25 gold coinova po lajku. Isto tako bitno je da dodajete prijatelje, možete ih naći i ovdje sa lijeve strane, recimo Anči, kliknemo joj na sliku i pošaljemo joj zahtjev za prijateljstvo. Friend request, kliknemo continue i to je to. Možemo je poslati privatnu poruku ako kliknemo ovdje Start Private Chat. O daljnjim načinima zarade ću vam reći u nekom drugom videu. Nešto što je malo novije je to da kad stavite svaki tag, kad stavite tag na sliku, dobijete 250 gold coinova. Možete staviti 9 tagova na sliku dnevno. Isto tako možete primiti 31 like da vam se plaća. I toliko od mene u ovom videu. Ukoliko imate dodatnih pitanja, javite mi se, pa ćemo ili snimiti video ili se čuti porukama. Pozdrav!